Poštovano gledateljstvo kanala RI, dobro vam večer i dobrodošli u novo izdanje emisije Presjek. Izbori su za nama, više vas nećemo tlačiti s učeljavanjima i raznim političkim analizama, bez obzira što ni večeras, naravno, nećemo moći proći bez politike. A rekao bih, danas ćemo se ipak baviti društvom u onom širem smislu, raznim društvenim fenomenima, aktualnostima. I rekao bih, imamo o čemu pričati. Odmah ću vam predstaviti i svoje današnje goste. Dvoje ih je, pa ću biti naravno pristojan i najprije predstaviti moju gošću. To je gospodična Maša Utković, predsjednica Piratske stranke Hrvatske. Tako je. Dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima i gledateljicama, naravno. I dobrodošla, Maša. Hvala. Alen Liverić, njega znate s nekih drugih ekrana i pozornica. Dobro večer, Alene, poznat u hrvatskom glumcu, ali rekao bih, večeras u Presjeku manje glumac, a puno više u stvari, kako to volim reći, pametan i hrabar čovjek, društveno angažiran pojedinac. Dobro, ne društveno, ali recimo, ajmo reći, probuđeni građanin. Neka jedna od svrha ove misije i bude probuditi možda ove svijesti u drugih građana. Da riješimo jednu nedoumicu, Mašo, koja to očito muči čitao vrijeme. Hoćemo li se oslovljavati vi i ti? Pa pošto je pirat, ja mislim da bi bilo bolje na ti. Bilo bi bolje na ti, evo, Alena zna već nešto bolje, pa ćemo također biti na ti. Ajmo na ti. Da riješimo i to. Poziv svim gledateljima također da se aktivno uključe u ovu emisiju. Možete nazvati na naš telefon 060-328-823, postavljati pitanja, kuditi nas, hvaliti, već što vam padne na pamet. Rekoh, dragi moji gosti, tema je pregršt, ali krenuo bih možda s piratima. Izbori su prošli i oni za Europarlament i lokalni. I na Obama izborima sudjelovali su i hrvatski pirati. I jesu. Ja bih rekao onako grubo rezultat nula. Ne baš nula, doslovno, ali... Ja bih rekla da, krajnji rezultat ne bi bilo baš nula, ali približno tome. Na EU izborima recimo da smo polučili nešto bolji rezultat. Čak smo u nekim medijima izašli kao jedno od iznenađenja izbora. Po mojem osobnom mišljenju mislim da smo se u stvari prerano upustili u tako nešto. Pretpostavljam da u stvari niste živjeli u nekim iluzijama da ćete vi sada imati ne znam koji broj općinskih, gradskih, županijskih vijećnika, europarlamentaraca. Pretpostavljam da je nekakva nit vodilja bila izaći na izbore, pokazati se javnosti da smo tu, da postojimo. Jasno, nismo gajili nikakve iluzije, ali smo mislili da će do većeg broja ljudi doprijeti naša ideja. Naša glavna ideja to bi dakle bila nekakva drugačija demokracija, participativna demokracija za koju smo imali izrađenu, odnosno imamo izrađenu izvrsnu elektronsku platformu. Ali, nažalost, zašto to građani Hrvatske, da ne kažem hrvatski birači, nego uopće hrvatski građani još uvijek ne prepoznaju? Jeste li preradikalni, premoderni, premondeni? Što ste? Pa to svakako i jesmo. To su nam rekli i na ministarstvu kad smo predavali svoj program, da je ovo definitivno najradikalniji program koji su ikad vidjeli. A što se tiče naših građana, mislim da se oni općenito boje promjena, jer ne nalazim nikako drugo objašnjenje zašto nam se u više ili manje pravilnim intervalima smjenjuju na vlasti jedni te isti ljudi. Nešto mi je probalo uho. Vas su u ministarstvu upozorili da ste preradikalni? Ne, nisu nas upozorili, nego su samo rekli ovo je definitivno najradikalniji program koji smo ikad dobili u obradu. Pročitao sam ga, ne vidim ništa pretjerano radikalno u tome. Čujte, oni su vidjeli. Možda čisto da se uključiš ovu priču. Nova, mlada, nekakva politička snaga u ovoj državi, potpuno neprepoznata u stvari. Pa dobro, oni su se pojavili prvi put. Ja mislim da je to velika stvar da su se u ovoj državi pojavili neki mladi ljudi kojima je već dosta bilo kakvih političkih stranaka i da su se pojavili tu kao nešto novo. Naravno da nisu dobili nisu polučili nekakve rezultate jer su ljudi prvi put i čuli za njih. Čak i ja sam prvi put čuo za njih i to mi je bilo jako simpatično. Ali mislim da na tome treba ustrajati. Dakle, da im apsolutno treba dati podršku, ja vam dajem apsolutnu podršku, i da bi trebalo u stvari ići na osvještavanje građana da vide što u stvari, šta je država i što se događa u državi, i ne samo oko države, nego oko cijelog svijeta. Tako da... A što se u stvari događa? Pa događa se, ja mislim, dolazi jedno novo futurističko srednje doba.
mislim da dolazi do jednog zaokreta, vrlo agresivnog zaokreta. Mislim da je kriza svijesti, velika kriza svijesti i naravno čovjek je još uvijek isti, on je agresivan, brutalan, nasilan, pohlepan i na tim nekakvim svojim osobinama je napravio svoje društvo. Međutim, svi smo nekako svjesni i osjećamo da su to već nekakve, ajmo reći, nekakve šeme koje već postoje stoljećima i tražimo promjenu. Je li sazrelo vrijeme za nekakve radikalne promjene? Vidimo, u stvari, u svijetu se i događaju od ovakvih proljeća i onakvih proljeća. Turska nam je primjer da se zbog jednog naoko banalnog razloga u stvari čitavo društvo diže na noge. Radi jednog parka, naime, i ideje tamošnjih vlasti da od parka naprave nekakav shopping centar. Pa Bože, ovaj grad je pretvoren u shopping centar, da ne kažem država. Kasnije ćemo možda o kulturi prosvjedovanja. Ali je li došlo do onog, neću reći još radikalnog, makar minimalnog osvještenja građana? Ja mislim da se svijest apsolutno diže. Kako, gdje, ne? Ali mislim da recimo taj park u Turskoj nije. To je samo bio povod nečemu. Sjetimo se prije par godina na Wall Streetu što se događa. Dakle, ljudi shvaćaju od kuda idu svi problemi. Nas naravno lažu da je kriza, da je ovo. Nije nikakva kriza, mislim. Apsolutno nije kriza, nego to je samo želja nekakvih moćnika da vladaju ovim svijetom, što znači da smo mi, ajmo reći, nekakvi, mogli bi biti moderni robovi. Dobro, sad može zvučati kao teorija zavjere, ali međutim, što više gledam i pratim situacije što se događa u svijetu, vidim da to ide ka tome. Kriza jest, ali u stvari da ste tako izrazili, laboratorijski izumljena. Pa, sjetimo se 30 godina velike američke depresije i u principu znamo kako je došlo do toga. Kako je bankarski sistem u stvari napravio da se napravi umjetna kriza da bi se obogatili i što se dogodilo i tako dalje, tako dalje, da ne pričam ali baš o tome. Da u stvari građanima, odnosno našim gledateljima, gledateljstvu, objasnim zašto sam trebalo ne izvao. Ja volim reći da si javni anonimus. Malo to zvuči onako, ali podržao si, u punom smislu te riječi, podržao anonimce, hodao si s njima korzom. Da. Tijekom jednih od šetnja došlo je i do neću reći obračuna s policijom, već se policija obračunala s pojedincima koji su prosvjedovali. Dobro, to je smiješno u stvari. Kako se sad policija obračunava sa demonstrantima u svijetu, ovo je stvarno, mislim, naravno da nije. Ja sam to isto sudio i mislio sam da u ovakvom gradu stvarno to nije primjereno da se mladi ljudi tako na takav način privode i tako dalje. Dobro, ali ti policajci su opet dobili naredbu, oni su morali ispuniti to i tako dalje. I sad da ne ulazim u to. Otkud ti među anonimcima? Međutim, mene cijela ta ideja koja je vrlo bitna za ovu državu, a to je pitanje naših voda, naših šuma, privatizacije, uopće ulazak u Europsku uniju. Ljudi nam, mislim, svijet nam se čudi da ulazimo u Europu, mislim, kao takvu jednu instituciju, a sve se ruši. Kome to u stvari odgovara? Ja imam jednu informaciju da Njemačka već 50 godina ispod Njemačke rade, imaju velike rezervoare vode. Dakle, treći svjetski rat može doći samo zbog vode. Nikakva nafta nije u pitanju, jer mi imamo, naravno, alternativne izvore. Mi možemo imati auto na sunce, na struju, dakle, tako dalje, tako dalje. Dakle, voda. Voda je problem. Hrvatska je jedna od najbogatijih zemalja u Europi. Četvrta. Prva po kvaliteti. Četvrta, ok. Dakle, imamo bogatstvo. Naši političari, ne znam da li još uvijek žele, ali žele to dati nekakvim korporacijama ili to prodati. To se ne smije dati. To je ono jedino što nam je ostalo. Dakle, mi smo svaki petak išli na ulice, pozivali ljude da izađu na ulice, da vide o čemu je stvar. Raspisali smo taj referendum, ne znam, naravno nismo uspjeli to potpisati toliko. Međutim, paralelno tome samo bi usporedio jednu akciju U ime obitelji, gdje je, dakle, jako bitno tko je homoseksualac, da li brak će biti između muškarca i žene, kao to je osnova. Mislim,
Šta je tu ljudima važno? Ne shvaćam taj ljudski mozak. Da li su im mozgovi toliko isprani da ne prepoznaju ono što nam je bitno? Dakle, bitno za moju djecu koju imam 5 i 11 godina i njihova djeca, da li će živjeti u slobodnom svijetu ili ne? Dakle, krenuo je već treći svjetski rat, možemo reći, dakle, GMO, usjev, dakle, ko kontrolira hranu, kontrolira cijelim svijetom. Puno je tu stvari i ja sam to prepoznao kao nešto vrlo plemenito i hrabro, moram priznati. Tu su bili anarhisti i anonimusi zajedno. I, nažalost, moram reći da sam se strašno razočarao u građane... U nedostatak solidarnosti. Malo prije smo apsolutno, da, građane Rijeke. Sam mislio da smo puno, puno jači, da imamo više inata i... Prkosa, međutim, na kraju se ispostavilo da smo mi samo nekakvi Don Kihoti koji jure na vjetrenjače, tako dalje. Zato se kažemo, postoji šačica, ja volim reći, hrabrih pojedinaca, zato sam ti predstavio kao hrabrog pojedinca. Dobro, ne bih rekao da sam hrabar, jednostavno to sam tako doživio kao nešto što... S pozicije javnog čovjeka, da, mislim, da si pokazao nekakvu svoju... Dobro, i Sulejman, evo, isto sad je podržao. Vidiš, ali... ja bih samo još jednu sitnicu napomenula u vezi odaziva na prosvjede i tako to. Neki dan sam negdje na internetu naletila na nekakav poziv za prosvjed. Ne mogu sad točno reći o čemu se radilo, ali uglavnom prvi komentar koji je bio ispod njega je bilo što ćemo prosvjedovati po kiši. Ma da, ma dobro, to je ta klasična priča. Ali, Mašo, ti si krenula sada u nekakvu priču koju Alen spominje, ja bih rekao više s nekog neformalnog stajališta. Ti si svoju priču formalizirala. Ušla si u piratsku stranku, predsjedaš piratskom strankom. Dakle, mogu li reći da se stvari odlučila institucionalno mijenjati društvo u kojem živiš? Koji je tvoj poriv bio uopće? Moj je poriv bio to što sam bila uvjerena da je piratska ideja toliko plemenita i da je to budućnost i da čak i ako ju se strpa u koncept nekakve stranke, da se to ne može iskvariti. Međutim, došla sam do zaključka da čim iza nečega staviš naziv stranka, da će to u jednom ili drugom momentu krenuti u smjeru koji nisi očekivao. Aha. Tako da, recimo, u zadnjih mjesec dana sve više razmišljam o tome da jednostavno, ne, samo da dam odstavku na svoje službene funkcije, da se bavim onim čime sam i mislila da ću se baviti kad sam se priključila piratima, to je čistim aktivizmom i to je to. Ali u principu, zašto sam ti postavio pitanje da si krenula u institucionalnu borbu? Kad si došla u stranku, predsjedaš strankom, izlaziš na izbor, u stvari izlaziš na jednu ledinu u kojoj očito ovo društvo i ovi birači još uvijek raspravljaju samo o HDZ-u i SDP-u. Jasno. O partizanima i ustašama. Jasno. O crvenima i crnima. Mi smo čini mi se, nek to budu u formi pitanja, potpuno potonuli. Ja mislim da je to ona stara, ona zavadi pa vladaj. Toliko smo, kažem, isprani da uopće ne vidimo malo dalje. Priča o partizanima i ustašama je toliko već... Izlizana. Pa u nedostatku toga onda stavljaju pitanje homoseksualaca i nehomoseksualaca, to je heteroseksualaca i homoseksualaca. Stalno nam nešto ubacuju da se time kao bavimo. Ješ, a one osnovne stvari imamo, evo, imamo upravo večeras ta nogometna utakmica, koliko ljudi ide na tu utakmicu. Dakle, svi su tu, svi su, kaže, u boju boj za narod svoj. Ma mislim, u boju boj za narod svoj je u stvari na ulici sa nekakvim jasnim idejama, a ne na stadionu. Ok, ja razumijem, ljude veseli da im država pobjedi i sve, ali nemamo se zavaravati, to je samo jedna velika igrica. Samo bi se još sekundu vratila na ovo lijevo-desno. U jednom intervju sam rekla da koncept lijevih i desnih definitivno pripada u prošlo stoljeće i da tome ne bi smjelo biti mjesta u 21. stoljeću. Da, vidjela sam i po reakcijama koje sam dobila na portalu nakon tog intervjua. Proglašena sam nije za emisiju. Ali mislim, to je bilo strašno. Spomenuo si malo prijavljene referendum U ime obitelji koji se bavi, dakle,
pitanjem ustavne zabrane sklapanja brakova pripadnicama istoga spola. Mm-hmm. Ti si Dominika već rekao svoje mišljenje o tome, ali volio bih evo, da razgovaramo malo o tome tko stoji iza tog referenduma, tko stoji u ime organizatora iza referenduma, tko financira tu organizaciju. Ili da potpuno golim pitanje, mislim, vlada li ovom državom katolička crkva? Jasno da da. Pa šta znam, ja stvarno ne bi znao više ko tu šta vlada i koji su tu interesi, ali očito su dvije struje. Ne? Sad, koliko je koja struja jaka, ne znam. Kad kažeš dvije struje, na koje misliš? Mislim na crkvu i mislim na državu, ne. To su dvije. Da li oni zajedno rade? Ne, ali mislim, ne znam gdje je ta crkva bila kad, evo, kad se radi o njihovoj lijepoj, to jest i našoj lijepoj Hrvatskoj državi, kad smo imali taj referendum za potpisivanje referenduma za naše hrvatske vode, da imamo pravo na našu vodu, pravo na našu šumu, pravo na naše more. Zašto tu crkva, recimo, nije isto reagirala? Mm-hmm. To je moje pitanje. Ako crkva radi u interesu katolika, a mi smo katolička država, pa ajmo se zajedno boriti. Ja nemam ništa protiv. Nek nam se ljudi isto iz crkve priključe pa kažu ljudi ovo što se radi nije dobro. Kada govorimo o crkvi, Mašo, pa ćeš mi odgovoriti, ti si u stvari najprije reci, ti kažeš da katolička crkva vlada Hrvatskom. Pa da, rekla bi to tako. Da. Zašto? Pa, zato što... Ili je to taj vaš radikalizam? Pa ne, to nije radikalizam, to su činjenice. O kakvim činjenicama govoriš? Ako govorimo da je to činjenica, o činjenicama, ajmo jedan o činjenicama da iza inicijative U ime obitelji stoji katolička crkva, to je očito o činjenicama da njima prolaze stvari koje nekakvim drugim običnim smrtnicima ne bi prolazile. Mm-hmm. Sad, možda je vlada Hrvatskom preteška riječ, ali svakako smo daleko od onoga što bi trebali biti po Ustavu, a to je sekularna država. Danas se oglasila Hrvatska biskupska konferencija, mm-hmm. dakle najviše tijelo katoličke crkve u Hrvatskoj, u kojem oni upozoravaju roditelje da je Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta otvoreno stvrdilo kako u svom pristupu u spolnom odgoju slijedi priručnik standardi spolnog odgoja u Europi. E sad, ti standardi su za HBK vrlo sporni jer pristupaju odgoji i razvoju spolnosti djeteta ideološki te da spolno žele prikazati kao tjelesni užitak i zadovoljstvo čovjeka. Na kraju poručuju roditeljima, odnosno pozivaju roditelje da kritiziraju sve što ugrožava kršćanski integritet djeteta. Dakle, u ovom slučaju Kaptol se izravno miješa u dakle, hrvatsko školstvo, pitanje Jasne. Nekakvih školskih svjetovnih vlasti. I žestoko se protive uvođenju zdravstvenog odgoja, dakle ne spolnog, nego zdravstvenog odgoja u hrvatske škole. Ali ne, ti si otac. Da. Pa ne znam što bih rekao na to. Ja mislim da je zdravstveni odgoj vrlo bitan za djecu i da nekakve osnove, ajmo reći i tog seksualnog obrazovanja, da se znaju i zaštititi jednog dana kad budu u pubertetu i bla bla i tako dalje. Ja sad ne znam što tu piše u tom zdravstvenom odgoju i što je to. Ali, piše što je upotrebi kondoma, okay, o masturbaciji. Pa to je u redu. Mislim, to se crkva očito protiv. Pa očito, jer vjerojatno po nekakvim njihovim stavima, to se ne smije raditi. Zašto crkva, ne možete mi vi dati odgovor, ali razgovaramo, zašto crkva vlastitim redovima ne iskorijenite, kako one nazivaju, amoralne nekakve seksualce? Zato što su u principu licemjerni. Ne žive ono što propovijedaju. Da, nažalost, nije samo crkva licemjerna, svi smo licemjerni. Uopće društvo. Da, uopće društvo, kažem, kriza je svijesti, nije kriza samo ta materijalna. Mm-hmm. Dakle, nešto se zaista događa. I to je vrlo, vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljivo da, dakle, znaš ono, kako bi rekao, i Sotona će upotrijebiti riječi iz Svetog pisma da bi dobio ljude, pa se na kraju preokrene
nekakav stvar i tako dalje. Mislim da je tu i crkva, i država, i mi kao takvi smo isto licemjerni i trebamo sebi jedan put pogledati u oči i reći da to je istina, ajmo nešto napraviti na bolje. Ne? Na neka mala vrata pokušavaju, mislim da udruga Davida se zove, pokušavaju, skupljaju potpise za raspisivanje referenduma za uvođenje poreza crkvi. Pa dokle će više ti porezi, ona već stvarno kako to je. Kako to da se toga nisu sjetili ranije? Da, da. To je moje pitanje. To je kao odgovor ovom referendumu. Ne? Uh-huh. A dakle, otvorenih pitanja, stvari, čini mi se, ima jako mnogo. A Mašo, u vašem programu Piratske stranke stoji doslovno apsolutno jednako svih vjera, ali jednako svih građana koji ne vjeruju s onima koji vjeruju. Jasno. Zabraniti, odnosno spriječiti isticanje vjerskih simbola u svim državnim institucijama i ustanovama. Ukidanje državnih ugovora s vjerskim organizacijama. Uh-huh. Ja sam samo u zagradi dodao, ne piše u programu, pretpostavljam da se to odnosi na Vatikan. Hrvatski ugovor s Vatikanom. I odabir građana kojim će crkvenim organizacijama ići novci iz državne kase, odnosno poreza koji smo malo prije spomenuli. I šta je u tome problematično? S obzirom na činjenicu da niste baš dobili velik broj glasova i da niste prepoznati, čini se da je tu nešto problematično. Ili su ljudi uopće bili lijeni pročitati vaš program? Svakako bi rekla da su neki ljudi bili lijeni pročitati naš program. S druge strane, vjerojatno bi se našlo i onih koji da su pročitali naš program, možda bi se složili sa svim ostalim točkama, ali kad bi došli do ove točke bi rekli ne, za to nećemo glasati jer ipak smo mi država u kojoj ima koliko preko 80% deklariranih katolika, ali ne vidim tu zaista ništa sporno. Ja i dalje stojim iza toga da crkvenim simbolima nije mjesto u školama. Uostalom, u škole ne idu samo katolici, jel tako? Idu i pripadnici drugih vjera, idu i ateisti, i agnostici. Da, mislim da bi ljudi trebali imati pravo da biraju kome će plaćati porez. Ako ja želim plaćati porez katoličkoj crkvi... Ako se raspolažemo vlastitim novcem. Da. Ili u naše ime neki drugi raspolažu našim novcem. Ili ako se ljudi deklariraju kao ateisti, onda mogu uplatiti novce nekakvoj humanitarnoj udruzi po svom odabiru ili tako nešto. U svakom slučaju mislim da ima puno boljih rješenja. Ipak ste vi preradikalni za ovu državu. Ma, stvari u tome da su zaista normalni, ja nisam naravno radikal. Da sam ja to šaljivim tome rekao, ali ostanimo još malo u školama. Izašao je časopis Vojna povijest koji objavljuju uz Večernji list. Na naslovnici zadnjeg broja časopisa Vojna povijest objavljena je fotografija Jure Francetića, dakle ustaškog zločinca. Mm. Jure Francetića. I jedan tekst o ustaškoj vojnici, sve to intonirano onako dosta afirmativno po NDH, po Francetića i po ustašku vojnicu. Ali ako je išta sporno u toj činjenici, mislim sporna je već samo činjenica da se objavljuje i javno prodaje ratni zločinac, najspornije je da je Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta preporučilo školama ovaj časopis da više nadopunjuju dječje znanje. Ima li tu problema? Vidite li vi u ovim podacima gdje je problem? Ne znam da to piše. Ko to piše? Ko piše tu povjesnicu? Vojna povijest. Vojna povijest. O ustaškoj vojnici. A ko to piše? Pišu valjda nekakvi novinari koji su u sastavu Večernjeg lista, povjesničari. Ali činjenica dakle da država preporuča korištenje u školama jednog ovakvom času. Ma no, kome? To sve ide k jednom ludilu i tako. Ne bih komentirao to uopće. Ja bih iskomentirala. To je više jedna anegdota. Meni je baš danas pod ruku došao taj časopis od strane člana moje uže familije. I raspravljali smo o tome. I s druge strane je bila tvrdnja da se radi o hrvatskoj povijesti i bla, bla, bla. Ja sam rekla, ok, to je dio hrvatske povijesti, ali govorimo o sramotnom dijelu hrvatske povijesti i tome nije mjesto u jednom časopisu koji izdaje Večernji list sa tiražom od ne znam koliko desetaka tisuća primjeraka. Aha. Ja nisam pročitao to. Da li to govori se o Juri Francetiću kao jednoj... Kao vitezu? Pa Bože dragi. No comment, opet. No comment, mislim. Ne znam što bi ti rekao. Ali, ajmo sad, volio bih popričati. Ti si kao javna osoba, Alene, bio na Korzu, priključio se anonimusima,
nekako javno pokazao vlastitu svijest, vlastito stajalište o nečemu što ti smatraš problemom. Ne. Gdje je uopće odgovornost javnih osoba, kulturnih elita, društvenih elita, intelektualnih elita koje uglavnom šute? Da, to je u stvari dobro pitanje i to me iznenadilo. Ja sam mislio da će puno više, ajmo reći, kulturnjaka doći, ne mislim samo na glumce, mislim na ljude. Rijeka je rock and roll, Rijeka je subkulturan grad. Ma nije. Nije, to tako, sam ja mislio. Ja sam to mislio. Nažalost nije. Nažalost nije. O, mi smo, jako smo propali kao jedan grad, kao o urbanosti ne bi uopće govorio. To više ne postoji. Jedan što imamo urbana pjevača. Imamo urbana pjevača, imamo mi, na svu sreću, imamo dobrih bendova. Zaista ima dobrih bendova, to nas još drži. Ali inače, druge stvari ne bi rekao. Da, nažalost, jako puno tih, ajmo reći, ljudi, intelektualaca nije se odazvalo na to. Pa evo, imamo čak i ovaj primjer novinara, kako se zove, isto što je štrajka u glađu. Margetić. Margetić, ne? Imali ste mislim, ga u emisiji. Pa, imali ste ga u emisiji, pa vidjeli ste, on je rušio se pred novinarskim društvom. Nitko ništa. Nikakav support. Ljude uopće nije briga. Zvali su ga u Brisel, zvali su ga u razne međunarodne institucije da svjedoči o korupciji u Hrvatskoj. U toj istoj Hrvatskoj nitko ga nije zvao. Pa da. Ni od kolega novinara, kamoli od institucija u kojima bi trebao progovoriti o korupciji. Ja sam jednom prilikom razgovarala sa nekoliko vaših kolega i baš sam ih pitala kako to da niko nije niti sa dvije minute popratio njegovu priču, pa znaš, njegove priče iz 90-ih, to je sumljivo, pa njegova gostovanja na srpskim televizijama. Srpskim televizijama. Ok, neke stvari koje je izgovorio tamo, s njima se niti ja ne bi složila. Ali dobro, pustimo kažem, to sve sa strane. Ako zaokružimo to priču u stvari o odgovornosti, ljudi koji mogu utjecati na javno mišljenje. Nema je. S pozicije svoje neke javne moći, poput tebe, Alene, poput ostalih javnih ljudi, jesu li sa sveučilišta, jesu li iz kazališta, jesu li iz koncertnih dvorana, sportaši, ne znam tko, njih nema u ovom gradu. Konkretno, i uopće u državi ih nema. Konkretno, recimo, baš što se tiče tog referenduma, ne, kad smo htjeli da se napravi referendum za vode, poništanje privatizacije i tako dalje, bila je medijska blokada. Mnogi ljudi nisu znali o tome, ne? Međutim, opet se vraćam na ime obitelji, svi su znali, svi su pisali o tome. Vrlo agresivna kampanja. Da, dakle, čak su se i nama pismom obratili kao piratskoj stranci. To je bila sprdnja tjedna. Gdje ste dobro, od svih stranaka našli bar naš? Oni su radikalni, ali više o nekakvim klerofašističkim forama, a vi ste radikalni na svoju priču, pa ste, možda su mislili da ćete se naći negdje u sredini. Da, falili su. Što ti misliš u stvari u činjenicu koja sad Alen progovara da nema elite? Elite nedostaje u ovom društvu. Mislim, ima je, ali tiha, zabijana je u svoje četiri zide, u svojim uredima, u svojim kabinetima. Kako ne? Imamo mi puno ljudi koji se predstavljaju koje elita, glume elitu i u tome je problem. Tko su oni? Gdje su? Pa, na raznim političkim pozicijama, tajkuni, šta ja znam. Ma dobro, ali ako se govorimo o eliti, zaista mislimo na pravu elitu. Ne naravno, mislim na naravno. To. Nego, ja sam isprdan kad kažem da postoje u Hrvatskoj stvarna elita. Pa u manjini. Ja mislim da su oni u manjini. U manjini da. Su, ali nitko im ne brani izaći ono, na Korzo, na Ilicu, na Splitsku rivu i progovarati. Kad sam ti danas rekao, Mašo, kad smo dogovarali emisiju, rekla si pa dižu se ljudi na noge, ali kada je u pitanju ćirilica ili kada su u pitanju generali ili nekakve nacionalističke pobude vode ljude, čini mi se, masovnije. Jasno, da. Pa gdje ćeš većeg nacionalizma i pitanje hrvatske nacije? Čuvanja hrvatskih resursa. Apsolutno. Dakle, ono čega mi živimo, to je grana na kojoj sjedimo. Dakle, mi to režemo i sami ćemo past. Dakle, ljudi, probudite se. Šta je ovo? Mislim, kako bi rekao, dakle, bitna pitanja nam ovako prolaze. Da li je to, evo, ja sam isto sudjelujem, ja isto glumim u tim sapunicama koje zatupljuju i sve, ali javno kažem, televizija je
javno zlo. To je zlo. Htio sam sad da. U stvari pitati o odgovornosti medija, nas novinara, u svemu ovome, u nekom buđenju demokratskih standarda, uopće u govoru o demokratskim procesima, u učenju naroda, u osvješćivanju naroda, da se treba izaći na ulicu, izraziti nezadovoljstvo, glasno jauknuti, ono, gladan sam. Makar da. To. Da. Da, mislim da... Gdje su mediji u toj priči? Pa mediji rade svoj posao. Dobro ili loše? Pa mislim da loše rade. I u čiju korist, u čiji interes? Sjetimo se, ne znam da li smo mi negdje tu blizu ta generacija, ali da li se sjećaš tada kakav je TV program bio? Dakle, imao si odgojno-obrazovni program. Mala velika škola. Mala velika škola, opstanak. Survivor, opstanak. Da. Dakle, učio si o prirodi, bili su čak i nekakve knjižice kako preživjeti u šumi. Mm-hmm. Danas toga nema. Nema ničega. Dakle, imaš samo glamur, lažan glamur, imaš sapunice u kojima ja, eto, moja krivnja, ja isto moram živjeti. Glumac mora živjeti od glume. Ali, mislim, kad ti gledaš dakle, političare koji nam govore o štednji, a sami sebi, dakle, nisu skinuli. Dakle, ja da sam nekakav vođa države, bih rekao, ljudi, ja se odričem svega. Ne znam da mislim, ili u Brazilu je nekakav gradonačelnik vozi bubu. Dakle, i, razumiješ? Pokazuje dakle, primjer. Pokazuje primjer. Uh-huh. Dakle, ovo se samo pokazuje bahatost. E, dokle ta bahatost ide? E, to sam htio reći još. Dakle, čudim se mladim ljudima, čudim se studentima, koji u stvari bi trebala biti nekakva progresivna snaga koja samo talasa. Dakle, ono, samo je onako, što bi rekao, mirna je voda, ništa se ne događa. Evo, mislim, ali ima rijetki primjeraka gdje koji... Gdje se onda krije nešto... stvarni uzrok problema? Studenti šute, rekao si, najprogresivnija snaga, mladi šute, mediji šute, odnosno ne šute, nego odrađuju možda posao, čak bih rekao, i najprljaviji dio posla. Što je uzrok Ja mislim da je to... Je li to taj neoliberalizam o kojem pričamo? Da, ali mislim da je to jedna puno dublja priča. Ja mislim da je, to je moje mišljenje, ne mora se niko složiti sa mnom, ali priča počinje od 90-ih i raspadom ex-Jugoslavije dolazi do nekakvog raspada i jednostavno tu su mediji odigrali najveću ulogu. Moć medija je nevjerojatna. Dakle, ljudi gledaju tu kutiju i oni vjeruju da je to to. Mislim, znam po sebi jer sam glumio nekakvim... Pa onda evo ga, Zoran. Nisam Zoran, ja imam svoje ime. Ali ljudi se poistovjećuju. Dakle, televizija je izuzetno jak medij. Druga stvar, opet ću se vratiti u prošlost. Imamo tu sreću da smo živjeli u nekom malo dužem periodu, pa vidiš kako se stvari mijenjaju, ne? Ali sjećaš se Novog lista. Crna kronika je možda su bila dva oglasa. Danas udarna vijest su samo crne kronike, loše vijesti. Dakle, ali živimo u lošem društvu. Lošem društvu. Zato dominiraju loše vijesti. Dakle, bombardirani smo lošim vijestima, bombardirani smo lošim sapunicama, to jest emisijama. Bombardirani smo samo lošim stvarima. To nešto govori, to nešto ukazuje. Ali to se prodaje u principu. Prodaje se, zato što ljudi to jednostavno gutaju. Ali to je ono što daš više negativnih misli. Bolje se, čovjek se onda boji, straši za svoj posao. Dakle, on se povlači u sebe i jednostavno se može manipulirati njime. To je recimo jedan od... Mašo, ostajemo na odgovornosti medija, javnih medija. Uh-huh. Sada si kao predsjednica stranke pretpostavljam malo više se družila s novinarima, možda je upoznala njihov način uh-huh. rada. Imaš li sliku kakvu ulogu mediji odigravaju u ovom društvu? Jesi stekla nekakav ukupan dojam o svemu tome? Da, rekla bi poprilično veliku. Konkretno, evo, kad pričamo... Ispričavam ti se, Mašo, samo da ne volim ostavljati gledatelje ili gledateljice da čekaju skupi s ovim impulsi, znaš, 060, pa da izađemo u susret ako je bio gledatelj strpljiv ili gledateljica. Dobro vam večer. Dobro večer. Izvolite, poštovani gledatelju. Pozdravljam vas, vaše goste u emisiji. Hvala. Sviđa mi se tema o kojoj raspravljate i imam par primjedbi. Prvo, ne bih se složio sa vašim gostom Alenom u vezi sapunica.
Ima i dobrih sapunica, na kraju krajeva on zarađuje od njih. Pa je, istina, da. A osim toga, kako bi gledatelji zvali koje Stipe? Koje Stipe? Stipe iz Splita. Koje Stipe? Koje uopće Stipe? Stipe iz Splita. Stipe iz Splita? Koji glumi u jednoj sapunici? Oho, nemam pojma. Evo, ne znam, nijem, moram da čujemo dalje primjedbe. Na kraju krajeva, kako bi građani znali ko je taj kum, aha, kako je nastao, šta radi i tako dalje, i koga on predstavlja. Da, da, da. A na kraju krajeva i ove vaše emisije su dobre, jer da je televizija zlo, onda mnoge stvari ne bi vidjeli dobre stvari na televiziji. Ne? A čujte, postoje nekakvi pozitivni primjeri i u medijima. U svakom slučaju, hvala vam broj jedno što nas gledate i što nas eto podržavate. Vas obavezno. Hvala lijepo. Hvala, najljepše, imamo još jedan telefonski poziv pa da ga primimo. Želim vam dobro večer ako se čujemo. Halo, dobar večer. Draga damo, dobro vam večer. Ovako, Erneste, lijep pozdrav vama i hvala vašim gostima. Hvala najljepše. Evo ovako, ja bih se referirala na temu vezanu za časopis Vojna povijest. Mhm. Gdje bih se osvrnula na nekakve poluistine, da ne kažem laži, koje ste izrekli. Dakle, pretpostavljam da nitko od vas nije pročitao današnji broj, odnosno novi broj Vojne povijesti. Ja nisam, odmah govorim. Ja sam odmah rekao da nisam čitao. I odmah sam ustanovila da u stvari pričate bez veze i da pričate o činjenicama koje uopće ne stoje. Okej. Okay. Recite. Dakle, ovako, znači sam naslov časopisa vam govori da se časopis referira na vojne teme, znači riječ je o temama koje se tiču Hrvatske vojske iz povijesti, pa tako, znači uključujući i Ustašku vojnicu koja je također dio Hrvatske povijesti, kao što je i Jugoslavenska narodna armija, znači bila je tema u časopisu i o Jugoslavenskoj narodnoj armiji. Ona je također izazvala negativni dosta komentara, ali ja smatram da treba prestati s tim svakakvim tabuima i prikrivanju nekakvih činjenica. Istina, ovo je 2013. godina i treba govoriti o nekim stvarima otvoreno, iskreno, kritično, kako god. Dakle, u samom ovom članku koji vi navodite, ništa nema afirmativno niti o Ustaškoj vojnici, a neka moli o Juri Francetiću. Dakle, u dvije rečenice se spominje Jure Francetić kao prvi zapovjednik te Ustaške vojnice, odnosno one čuvene crne legije. Mm-hmm. A sam članak koji se na nekoliko stranica nalazi govori vam o čistom nastajanju, znači tih vojnih postrojbi ustaških, o ustroju, brojnom stanju, o zapovjednicima i o vojnim operacijama. Dakle, ukratko rečeno, ovo što ste vi rekli i ustvrdili, apsolutno ne stoji. No. Ništa, apsolutno ništa afirmativno nema. Okay. Niti o Ustaškom pokretu, niti o Juri Francetiću. Hvala vam. Mislim, hvala vam, hvala vam. Hvala vam najljepša. Ja i dalje zastupam tezu da je zločin sama činjenica da se objavljuje na naslovnoj stranici jednog časopisa fotografija ratnog zločinca. Isto. Ja mislim da je to apsolutni zločin. Mislim da je zločin i činjenica da se uopće piše o postojanju Ustaške vojnice. Ja osim u kontekstu tako blaćenja te činjenice. I dalje činjenice stojim iza toga. A ako se već držimo argumenta da je to dio naše povijesti, onda je tome mjesto u povijesnim knjigama. A ne u časopisima, ali onda i dobro, ali onda se opet sad vraćamo. Moram reagirati. Mislim, ja kažem, ja sva zaista nisam čitao to i ne znam, zato sam te i pitao o čemu se Maša radi. Maša je jedina konstatirala da ga imala danas u ruci. Da li to afirmativno ili ne? Ali hoću reći, gle, mi o svojoj povijesti ne možemo pobjeći. Dakle, bili su Ustaše, bili su partizani. Dakle, neke stvari su činjenice. Ako je to samo navedeno kao činjenica da je tu bila nekakva hrvatska vojska koja se zvala, tada su se zvali Ustaše, onda mislim ne treba bježati od toga. Mi to moramo znati. Mm-hmm. Mjesto u povijesnim udžbenicima. Naravno, ja sam u povijest isto učio da su bili Ustaše, da su bili Četnici, da su bili Partizani, da su bili Belogardejci. Svi smo znali tko je što je imao. Okay. Dakle, to su nekakve činjenice. Ja smatram da to mora biti. Kada se o tome piše, govori da se treba iznijeti jasno svoj stav o tome. Da. I zato se grozim, doslovno se grozim onih koji se stide doći u ovaj studij ili bilo koji drugi, reći ja sam Ustaša. Ako jesi, reci ja sam Ustaša. Ti reci ja sam partizančina. Da. Mislim, zašto to sve nekako prikriveno i u rukavicama? A čini mi se da je to upravo ono licemjerje o kojem smo pričali. Ne znam je li gledatelj ili gledateljica bio dovoljno strpljiv? Hvala.
Dobro vam večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Zovem iz Zagreba. Baš nam je drago da nas gledaju u Zagrebu. Dobrodošli u Presjek, izvolite. Dobro, gledajte, ja bih se isto svojom na ovu temu u vezi vojne povijesti, znate. Recite. Morate znati da smo mi kroz Jugoslaviju, to je bilo sve bile tabu teme, ili su bile ideološki povijesno obojene, znate. I dosta ljudi je živio u nekim zavodama i u Juri Francetiću, gledajte, koji je njega proglasio zločincem. I bio je jedan častni vojsko vođa u ono vrijeme, u onom ratu. Gledajte, svaki rat ima sigurno zločina, ali taj čovjek iza sebe nema, on nije bio kokošar. Niti bio kakav, ono što ima zapisano. To je bio jedan častan hrvatski rodoljub. Naravno, rat je bio rat. Borio se za svoje ideale, za Hrvatsku, nisi borio za nešto drugo, ne. I sad gledajte, ako je, dakle, taj vojna povijest konačno imao nekakvu realniju sliku, neću reći da može biti 100% realna, ali realnu sliku o tim događajima, o tim ljudima. Pa ne može meni Stipen Bečić proglasiti da je neko zločinac. Ko je on, ne? I ko je sud proglasio, da li je Rommel njemački proglasio zločince? Nije. Jel da nije? Bio je vojnik, čujte, bio je rat. Naravna stvar, zločin je kada neko rat učini zločin, ima ciljima i tako dalje. A za Jure Svantića nema tih repova. Jedno što je namlatio u borbama četnike dole na Drini, to je što se zna, jel? I ostali. Bio bi Italijanin da je bilo još malo vremena. Sigurno sad, ne to. Prema tome, gledajte, budimo sretni da možemo sad objektivnije našu povijest gledati. Bez navijanja, bez ideologija. Čujte, to je povijest i tu trebamo biti bez emocija, bez nekakvog navijanja. Oprostite, gospodine, samo jedno pitanje. Samo jedno pitanje, gospodine, vama. Vi ste po struci povjesničar. Nisam. E pa onda povijest pustimo povjesničarima. Jer i ovo što vi govorite, vjerojatno je ovo što ja govorim, Maša ili Alen, dijelom ulazi u nekako ideologiziranje. Ali hvala vam lijepa na pozivu i na vašem stavu. Koji to nije gdje Boga proglasio? Ako njega proglasio zločinice netko iz onog drugog tabora, to nije točno. Ima zločinice na drugoj strani, isto, onoj drugoj strani gdje su svi sveti krati. Pobjednici pišu povijest. Pobjednici pišu povijest. Ma da, povijest. Neki u Nürnbergu, neki danas u Hagu ili tako dalje. Ali da ne otvaramo dalje raspravu, gospodine, shvatili smo se u potpunosti. Hvala vam lijepo na pozivu i što ste izrekli vaš stav. Mašo, htjela si se na nešto referirati. Da, gospodin je rekao nešto u smislu treba to promatrati bez ideologija. Međutim, mislim da je to nemoguće. Da takvi članci jedino što mogu raditi je potpirivati takve ideologije. I ono što spustimo povijest povijesničarima na koncu. Prema ima i ovakvih i onakvih povjesničara, nažalost, ali eto. Ostalo nam još jedno 15 minuta, možda i manje. Pozivamo, naravno, gledatelje da nam se i dalje javljaju, ako su zainteresirani za nas. Vratit ću se malo na onu nekakvu tipičnu političku priču. Živimo u jednom pravom partitokratskom društvu. Vode nas partije, lupaju nas glavi partije, ove ili one. U jednom razgovoru ću prije emisije neformalnom, rekao si Alene, nekako preposljedan svoj stav, da bi bilo dobro u stvari da sve te partije nestanu, da jednostavno njihovo vrijeme prođe, a ti si gotovo povjeren da vrijeme partija, odnosno stranaka, i prolazi. Pa da, mislim da su ljudi zasićeni više i crvenih, i crnih, i plavih, kako god već. Mislim da je nekakva budućnost, nekakav pokret. A sad ja ne znam koji, anarhističan ili... Pa da li anarhističan ili ne znam, ali ljudi su umorni od toga. Ljudi su umorni od toga. Ljudi više nemaju vjere u ni u šta. Ne znam... Kako im probuditi vjeru? Kako u stvari ljude potaknuti da reagiraju? Da reagiraju? Pa možda im raditi na osvještavanju nekakvih stvari, vidjeti... Pa ne znam, evo, svi pričaju o zatrovanosti te hrane, svi nešto nagađaju, pričaju o GMO, dakle, lijevo-desno. Ali mislim da se te neke, ono što sam rekao i prije, nekakve glavne činjenice, ono što je za nas bitno da nam nekako prolazi pred nosom i da to uopće ne vidimo, a hvatamo se evo sad za ustaše, partizane, za crvene, za plave. To su tako vrlo, to su stvari nebitne stvari. Lijepo imati svoj povijest, ja se apsolutno slažem s time, povijest i tradiciju lijepo imati, ali idemo u novo vrijeme i mislim da trebamo imati nove ideje. Ali s koje razine ili u kojoj formi djelovati? Pokret? Pa mislim da kao prvo moramo početi sami od sebe. Sami od sebe. Sami od sebe. Ja bih tu pročitao, tu sam pripremio jednu stvar što mi se vrlo svidjelo.
Dakle, o protestima. Zašto treba protestirati? Zašto treba biti uvijek vrlo budan i gledati što se radi? Nama je od 90-ih do sada prodato sve. Počeš i od tunela Učke do privatizacije i tako dalje. To svi znamo. Dakle, ovako. Niko se nije bunio. Ja bih se pročitao ovako. U Njemačkoj prvo su došli po komuniste. Ja se nisam protivio jer nisam bio komunista. Onda su došli po Židove. Ja se nisam protivio jer nisam bio Židov. Onda su došli po unioniste. Ja nisam protestirao jer nisam bio unionist. Onda su došli po katolike. Ja se nisam bunio jer sam bio protestant. Kad su došli po mene, niko više nije ostao ko bi se mogao pobuniti. Dakle, mislim da je to vrlo, vrlo... Poanta jasna. Vrlo da je jasna poanta. Dakle, ljudi, budimo budni i gledamo što nam se radi i moramo se izboriti za, ajmo reći, za svoju novu slobodu, jer mislim da smo ovu državu davno izgubili i da ćemo morati opet u nekakvu drugu vrstu borbe. Kad kažeš davno izgubili državu? Da, ja mislim da, ja, moj mišljenje da sa prvom stranom bankom koja je ušla u Hrvatsku da smo izgubili državnost. Jer upravo te banke nam nameću nekakve stvari, ali dobro, to je već priča koja svi znamo. Dakle... Misliš da znamo svi? Misliš da su ljudi, pa upravo je riječ o osvješćivanju ljudi, možda je priča o bankama, o privatizaciji onih 140 ili ne znam koliko saborskih zastupnika koji su te 91. druge digli ruke za privatizaciju. Znači, ja neki ljudi su konkretno dizali ruke i glasali su u Saboru za privatizaciju. Ja privatizacija u Hrvatskoj je bila pljačka. Pa gledamo što se događa. Mi nismo u globalu glup narod, ali ja mislim, ne znam koje bi rekla opravdanje, osim da je ljudima možda preteško baviti se takvim razmišljanjima ili, ne daj Bože, kako riješiti takve probleme. Mislim, ne znam, ne nalazim nikako... Ali kada nikako... se pojavila Piratska stranka i uoči emisije smo nešto rekli, možda se pojavio, ja neću reći nada ili pojmenem kako već ko gleda na vaše postojanje, trunčica nade da je riječ o jednom pokretu koji će možda izrasti u nekakav masovniji pokret. U stvari, vi niste izrasli, vi ste se začahurili u svoju političku opciju. Vi ste naime stranka. Je, točno. I kažem, tu mislim da smo pogriješili, mislim da smo trebali ići sa registracijom stranke tek nakon godinu ili dvije dana samo čistog aktivističkog rada, znači da imamo puno više rezultata iza sebe. Ne dijeliš to mišljenje? Ne, ne dijelim to mišljenje. Ja mislim da su dobro napravili da su izašli i sad imaju priliku pokazati sa svojim aktivizmom i dakle, da ste se vi bavili nekakvim aktivizmom, svi bi pitali ko ste vi. Ovako ste rekli, mi smo Piratska stranka ili pokret ili što god već i mislim da tek sada, u da, stvari... Da, mi još uvijek dobivamo pitanja ko ste vi. Dobro, pa ne može se u godini, kako godini dana, ne može djelovati, se... Dakle, niste prošli u Europarlament, niste prošli na lokalnim izborima. 4 godine su sada ispred vas. Kako djelovati sada u okrilju Piratske stranke? Što raditi? Kakvim aktivnostima se baviti? Edukacijom. Edukacijom i samo edukacijom. Do iduće godine kada su ponovo europarlamentarni izbori na koje izlazimo pod okriljem stranke Europskih pirata. Do tada samo edukacija, tribine. Nešto se ovih dana uskoro događa u Rijeci. Jalenu si ponudila da dođe. Nije baš ovih dana, uskoro, da. Znači u 7. mjesecu. Čak i u svjetski podao, to ovih dana, od da. Od 18. do 27. Dakle, u organizaciji Share fundacije će se u Rijeci održati jedna fantastična konferencija. Znači, 3 dana, oni to nazivaju sastankom trenutnih i budućih cyber aktivista. Biće fantastičnih predavanja od hakera, aktivista svih mogućih vrsta. Tu će biti otprilike 1000 ljudi iz cijelog svijeta. Uglavnom, jedan događaj vrijedan posjeta i mislim da imamo sreće da se ove godine održava u Rijeci. Prije toga je bilo u Bejrucu, a prije toga u Beogradu. Vidiš li se tu negdje, Alena? Ja ga vidim. Mislim na konkretnom događaju, nego uopće u takvim pričama, u stvari, kad govorimo o aktivizmu. Mislim da da. Mislim da mi cijela ta priča simpatična i u stvari sve što ide za boljitak čovječanstva, mislim da je i nas kao društva, mislim da treba podržati. I naravno, pored svih tih aktivista silnih, sakupit će se i pirati sa područja cijele bivše Jugoslavije, tako da... Biće jedno lijepo druženje.
Kada govorimo o tim u kulturi javnog prosvjeda, to sam u stvari zaboravio pitati kada smo o tome govorili. Jedan od gostiju ovdje mojih je bio nedavno Marin Stošić-Miočić. Mm-hmm. Čovjek koji jedini tako ustrajno hoda korzom, iskazuje vlastito nezadovoljstvo. Mm-hmm. Čak ostavimo na stranu i sadržaj njegovih parola. Nekima su dobre, nekima nisu, ali činjenica da on to radi, ja mislim, već vrlo pohvalna. Ali, s druge strane, pa to čovjek u gradu, kod velike većine ljudi, je ridikul. Čovjek koji ga se ne shvaća ozbiljno. Ma ne bi ga ja smatrao ridikulom uopće. Ja mislim, mislim, da, to ga možda tako ljudi smatraju, ali mislim da je on... Opet taj Marin. Da je on i jedna kap, ono, i sva sreća da ga imamo u Rijeci. Mm-hmm. Mislim da je jedan put nešto rekao da on kad se brije, ne treba se skrivati, nego s ponosom gleda sebe u lice. I zato svaka čast. Čovjek reagira na nepravdu i po meni sva sreća da ga imamo. A zašto su, Mašo, takvi ljudi toliko osamljeni pa do te razine da im se izruguju? I to u jednoj Rijeci, slobodarskoj, ne znam kakvoj. Mi za sebe uvijek volimo pričati Rijeka, znate, multikulturalna, multi ovo, multi ono, multi ono, multi multi, a na kraju stvari vidiš da čovjek baulja sam po korzi, da ga ljudi zaobilaze u širokom luku. Ne znam, mi kad smo organizirali onaj prvi prosvjed protiv akte, znam kad sam pozivala neke ljude, da su mi više manje rekli stvari tipa pa čuj, meni je to bed sad, ono, izaći na korzo s nekim transparentom, neko će me vidjeti i doživjet će me ko ovakvog, onakvog. Ti si ono angažiran, sa stalnim angažmanom u HNK Ivana Plemenitog mm-hmm. Zajica. Hodao si korzom, mm-hmm. izašao si na fotografijama na ovu listu. Da. Što kažu tvoji kolegi glumci, redatelji, scenaristi, ne znam, reagirali li na to tvoje pojavljivanje pa ima, na ima, korzu? Ima ljudi koji su to vrlo pozitivno komentirali. Ali nisu rekli, idući petak sam s tobom. Ne mogu, kiša pada. Mislim, strašno. Da, mislim da će morati doći još teže situacije da bi ovdje u Hrvatskoj ljudi reagirali. A doći teže može biti, naravno. Ali doći će još teža vremena. Misliš, već sada, 1.7. mi kročimo pa time, u neku novu, ja mislim puno neizvjesniju budućnost. Dobro, nisam baš neki ono... Nisi eurofil. Eurofil, više sam euroskeptik, ali ne znam, još koliko imamo do evo, još par dana. 20-ak dan, 24 još dana. Još ovih 20 dana zaista uživam dišimo u slobodi. Dišimo punim plućima. I gledam sve te vrtove koje ljude sade i ja se nadam da to neće proći u Hrvatskoj, jer to je stvarno prebrutalno da nam Europska unija dijeli packe, lekcije, da li ćemo saditi prirodno sjeme ili GMO. To je gotova priča, to je tako. Pa ne bi se ja složio da je gotova. Ok, oni su rekli da je gotova priča, ali ovo što su oni potpisali, to se mene ne tiče. To nije moj stav. To nije stav hrvatskog naroda. Hrvatski narod želi da bude živ, da bude zdrav. Ali je, nažalost, ali stav... Pa gdje je onda taj narod koji želi biti živ i zdrav? One manjine koja je izašla na referendum i glasala za... To je isto istina, da, ali... Doći će vrijeme kad će se svi tu čuvati. Za sam kraj emisije moram, vjerojatno mnogi ni ne znaju u stvari, Alene, da si recimo ti prvi vokal grupe Laufer. Ali to mi je jako čisto simpatično spomenuti da ljudi znaju da si ti prvi vokal riječkog benda Laufer. Ne samo vokal, dobro, ja sam bio čovjek koji je dao ime, ali dobro, sad to nije bitno. A ne, ali htio sam u stvari pitati što je s njima, gdje su oni? Oni? Veso je ugostitelj. To je dakle novi bend koji, čini mi se, kopira se stranka, pojavili se i... I nestali, ali to ništa ne znači. Ajmo reći da su ljudi otišli u stanje mirovanja. Ali to je isto bila jedna odlična priča. Genijalni riječki glazbenici, skupili se, napravili ste dobar band. Dobro, stvar smo, napravili smo. Ali s obzirom na angažman moj isto, s obzirom na snimanja i tako dalje, teatar, tako dvokratno radno vrijeme, onda se ne stigne na probe i jednostavno smo se morali malo razići. Ali to ništa ne znači. Bože moj, mislim,
Nikad ne reci nikad. Ne znam ti novo ime, Zorana više nema, ali mogu samo gledateljima najaviti da od ljeta snimaš novu sapunicu. Još nećemo reći kako ćeš je zvati, tako da te budu povijete. Ja bih rekao u početku TV novelu, to ljepše zvuči. Aha, TV novela. To ljepše zvuči, ali nadajmo se da će biti okej. Ha, gledaj. Mora se od nečeg živjeti, što je rekao i gledatelj. Naravno da i mediji mogu imati dobru stranu. Zar glumac ne može dobro glumiti i u sapunici? Može, apsolutno može. Samo, znaš, glupo je kad moraš onaj neki glupi tekst reći, onda je malo te srama, ali to onda pokušaš napraviti najuvjerljivije kako se može. Odlično, došli smo do kraja. Hvala vam najljepša što ste našli vremena za nas ovdje na kanalu RI. Ne znam kako u stvari zaključiti emisiju. Pozvati naše sugrađane, odnosno gledatelje koje nas sada gledaju i gledateljice, da možda skupe malo više hrabrosti, da sasvim sigurno je riječ o ljudima koji imaju nekakav svoj stav, da ga se ne boje javno izreći. Da, poruka bi bila samo da malo više promatri ono što se događa i ovo što si ti rekao. Iznijem svoj stav glasno. I da se informiraju putem nečega drugoga osim televizije i tako, mislim. Osim javne televizije. Internet je nepresušan izvor informacija i jedini donekle necenzurirani mediji. Tako koliko da. Dobrih, toliko i loših. I to treba biti vrlo pametan i oprezan. Okay, čuli ste? Da. Neprijatelj nikad ne spava. Da. Hvala vam lijepo još jednom. Poštovano gledateljstvo, hvala i vama što ste bili večeras uz presjek iz kanala RI. Do sljedećeg petka, kada vas čeka zadnji presjek u ovoj sezoni. Doviđenja.